Mostarac Adi Šoše, kojeg publika najviše pamti po genijalnoj izvedbi Čolićeve pjesme Kuća puna naroda u HRT-ovoj emisiji A strana, objavio je novu pjesmu koja već bilježi pola milijuna pregleda. O ovoj pjesmi i sve većoj popularnosti u cijeloj regiji razgovarat će sa Snježanom Delić ovaj četvrtak od 21 sat.